Stigli smo do polufinala, naporporili su dakle utakmice koje će odlučiti o tome tko će u nedjelju 21. ovog mjeseca igrati za prvo, za treće mjesto. Ta utakmica će biti u 15 sati, a tko u velikom finalu koje je u 5 popodne. Prvo polufinale je ogled Porporele i ekipe Kokoti. I sad kad se gleda povijest divlje lige, Porporela je 2 puta osvajala, igrala je i u finalima. Kokoti su za sad najveći uspjeh, imaju 1/3 mjesto. Međutim, oni su eto u posljednjih 4 sezone divlje lige 3 puta u polufinalu. Drugo polufinale između Fana i Elite je, kad se gleda povijest, to su u ovom trenutku također sastavi poput Porporele koji su 2 puta osvajali naslov prvaka. I zanimljivo je gledat, Fan je među najuspješnijima u posljednje vrijeme kad se gledaju u posljednjih 10 godina, a Elita traje više od 20 godina, točnije 25 od osvojene bronce u prvenstvu dubrovačkih kupališta.